državnici, posjetitelji grada Zagreba, mnogo turisti koji su proteklih godina punili naše ulice i činili naš grad još ljepši, još uredniji, još veseliji. Oni su uvijek govorili da, da smo u laju. Prepoznaju i čestitaju. Ali, ja sam sam malo prije laju stavio, pa nam ne laju. Istinsko je potrebno. Zbacimo me, ništa. Sad ćemo i koliko se uvijek. Zagreba naša zapravo je na neki način sanovi... i pešanje činjenica. Planirali danas ovu kapu iz crkve u Hrvata, malo to. Tako da idem na ovdje dalje. Tu sam kao Q&A, ono pitanja i odgovori. Šta ja znam da vidim moguće, ono, ako šta zanima, šta vas zanima. Koji možda nije imao dovoljno vremena za svoje obitelje. Do sad možda bilo najbolje. Nikada nije propušao. Koje teme vas zanimaju, tako da znam, očisto da se mogu orijentirati. Ima more teme, ima, mislim, tema ima zbilja, ne, ne ograničeno, pitanje samo vremena. I onda je bolje ovi da se što bolje, ono, većina će biti mentalne rasprave. Ali bolje da bude ono što preciznije, jer kad se recimo pročita. I ono što bi ja govorio, ovi govorio bi ovi... Opet ono što ću pročitati, tijekom vremena, je sve već, sve već napisano, sad malo drugačije mogli. Tako da ćete moći uvijek postavljati pitanje, kako bude. Čak i ne mora u četu, možete inače postavljati pitanje na komentarima, jer ja će ovi live-ovi će ostati, možete i na nekim starim, nema veze. Ja ću primijetiti, da ću se izbaciti. Tako da već ovaj Nojki će pita, baš nisam znao li kada da je Bandić kao umre, odnosno živio. Baš je pita, to nisam odgovorio, nisam bio toku, napratim. Ništa to, da je to Bog, Boginja mu dala pokoj duše. Hvala vam, Kako se kaže, da nađe svoj mir, to sve mislim. To je ništa stand-up komičar, ja on, mislim, nije bitan za dan razvoj. Čak ne znam kam vrte, je li bitan, kam ali dok je živio. Tako je ono što je imala za reći Danilića. Tako da on ne bi se odbulio, to ništa je klasika. U mrtvi je sve najbolje. U tom kontekstu. U vremenu koje je pred nama do lokalnih izbora. Evo i na medijima se stvarno govore o tome. Tako da, svakako nije bitno, nije bitno. Stand-up komičar, to što rekli smo da su političari, pa to što je. Znači, i to sve kao na prošlosti, to sve bilo. Znači, sve ima mentalne rasprave, uopće se neće se ništa govoriti. To je puno bolje, jedno, pa ko ovati, ovati, ko može prati mentalno, prati, ko ne, nije ni za njih, ni ne tvojte. To je u tom kontekstu. Reći. Ma ništa to je ovdje ovdje na ovdje. To ti govori sad na sobom. Šta imaš, šta govori? Ma? Tako, pa ćemo to tako, no sad dalje, to je. A sva hoćemo ovo pol iz crkve kao kada. Slobo nam je komentirati, tu nije ovaj problem. Stream će ostati, ovaj... Ali zanima vam što vam je najdraže u kojoj temi. Ja sam sve našao, mislim, nema šta nema, nema samo vremena. Kad ćemo, teško mi tražiti, ako imaš... To isto kada zoveš u biblioteku, ne bih sve gledaš, sve dok nađeš. Znači, gdje je problem, ima sve, sve ima, sve sam vidio. No, samo ovaj, treba naći, ono, pa kad ove naredno. Držim nekakav vrednost koji ima šta bi trebalo, znači sve već praktički napisam možda u drugačijem obliku. A evo vidite što se dešava. Što sam rekao, sve je što je. Što je se očekuje, mnoga je stvar, jel? Tako se očekiva. Ovo već ovdje... E, znam, znam, pa to je napravo. Suho je skoro. Gdje je? Tu je malo po malo stavio, znaš, da nešim. Gdje je? Tako da će biti tu ovaj, zanimljivi stvar. A vi slobodno ovaj, tu pitate, komentirate, bilo zira, dok on vidi ovaj. Jedna osoba nestala.
ja ću se tu baći, no kako je bolje. Isto je meni bio za njih, znači, opet krvavo. A vi ste stand-up? Je zajebe iz malo, a leto zajebe neće svi. A se nije da zajebe. Ma ja kažem isto, Bogu da, pokoj da uđeš, šta ću. Sve najbolje. On je meni bio simpatičan. Sve ono ludarija. A šaljivo. Političari su šaljivi, to sad spada kao stand-up komičar. I da su ovi stand-up komičari sad sve pribacili, biti i sad su pa... Ono po podcastima nešto vode. Ja ti kažem da im je bilo dobro, jer on je isto ti od Zagreba da bude dobro, znaš? No, što ti od, mi ćemo da gledati. Je, dobro je, ali se borio za njega kad to može, on to stvorio. To samo sebe. Pa da šta, pa u tome ti govori. On sad na takav način je sebe utisao. Da se tiče toga, to ne moguće spore. To je politika, ti političari koji su sa stand-up komičari. Je, je. Ja sam tijel da Zagrebu bude dobro, ali nisu to prihvatili. Tako da to što se tiče toga, to je gotova priča, ali nema i ban, to sam rekao. To ne vridi mi se to. Upada, sad su druga priča, sad su druga stvari, su na stvari. I doveda ona njega, pa pogledajmo kaj je. Tako da, sad ćemo mi nastaviti. Daj gledaj, mi slobodno pitaj to, pa znači što zanima i što vas sa vas najviše zanima, pa ćemo mi to onda malo nekako ubrzati, jel? Pa s kim ti to... S kim ti to razgovaš? Sam, sa sebom. Pa treba idem da te pitaju, sa sobom, pa treba da te pitaju. Ma više će biti mentalno, ono razgovaš. Sad druga priča, sad drugo. Ja sam mislim da će i prije umriti on, jer ova je ima ono. Ne da, ako moraš će skužiti, ne može. Ne, ono kako je grlo ovako, posjećam je na moj otac. Znaš, se sjećaš ti da on je mogao govoriti? U zadnju nešto. E? A on već odavno ovako govori. Ma glupo si, nema dok se ne uhine, to neće mi bilo što uđe na televiziji. Kako rekao mi, da će televizija za nje za nas kuži da je umre. Što je rekao? Da će televizija za nje kuži da je umrla. Tri godine kasnije, da je umrla. Kao u tom kontekstu. Ja neću ona ništa vjeriti. Jedan uvijek ima vješi, ne to da ona može strahu. Ne, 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 to je to. Nisu vješi, nisu uče vješi. Uče ne govorimo što se uče vješi. A još malo tu treba biti sam, tam, sad će se vidi vamo. Je grad Zagreb vodio sporove sa državom za decentralizirane funkcije. Evo, 55, početak raspada velike Splitske metropolije. I politički ostaje, usprkos izgubljenju... Teško stanje u Hrvatskoj državi nakon smrti kralja Stjepana Držislava prouzročenom borbom na Brijestu gdje građa s ratom i miješanjem stranih sila morala imati uzraje za jednu. Ivan Đakov opisujući nastavak u Seolova ratnog pokoda nakon zaposljedanja Trojira i Splita prema otocima koji su pripadali na Retvanskoj knježevi i gradovima na južnom Jadranu i pobjeda u toj dužni napreći u Majsanu pred počinu na primjer Dubrovačku delegaciju koju je predvodio Dubrovački nadbiskup Ragusijensis arhijepiskup. Nadbiskupa, jasno da više nije pripadao Splitskoj metropoliji koja se prije toga raspala, toga što su se u tim nutim prilikama svjetni god na dalmacinske biskupije u njoj cijete. Tako krupna promjena zaista se može protumačiti samo krupnim državno-političkim promjenama dok je došlo pošto držaju se u ovoj smrti. Mislim, on čako nije zabunio uzgled, nadbiskup pokazuje bila plake benedne tolosne u izgodnog gospodina 1022, koja nam poplaćuje stanje par na Dubrovačkom nadbiskupu
Italiji priznajući da je nekako politanska prava u zakonu raši dragomite nad Kodorom, Barom i Mulca, s njihovim crkvama i dupama. Kako su i kršili, kaže se tu i njegovi preko. Na čemu su daći, to se dugo sanje nije trajno izražavljeno. Jedna Petrovačka je nadplastirana, vedena je neke dokumenti, ali su godinu. Godinu gospodin 1950, letna gospodin 1955 i godinu gospodin 1970, to je opet se ja naslov biskupa, ne manja naslov. A činjenica da je papa Aleksandar drugi svoje pismo koji je na godinu gospodin 1971. potvrdio zaključke Rana da je se mode održano u Splitu poslao regije episkopijski da mi grad. Uključuje na to da su biskupi obiju Dalmacija godi i dovoljno te da bilo ti izgledaš pismo od vladara i u istoj Splitu crkve do toga. Znači, možda ga poslije toga mlada britanska država širi svoju vlast na gore na domaćinske gradove, te se uzdiže na dostojanstvo posebne kralje. A njezin kralj Mihajlo dobiva krvnu papu Grbu na sebi. Potada se za metropolitanski naslov u gore na Dalmaciji takmiče biskupska sjedišta, Bar i Dubrovnik. Ispod crkva ću nisu stvrbu odupirala trežnje bar. Dubrovnik je po svoj krivici bio uspio dobiti priznanje metropolitanskih prava svoje crkve od pape Grbu na sebi. Ali se spet na to odluku žalio pape. Kad pušiš tako? Otvoreno. Pa je, ali sve pušiš ovako, pušiš prema tamo. Da, zapori vrata. Ono što imamo od bitka sa COVID-om... Ne znam se kako je Grbu sedmi riješio tu žalbu, ali zna se da je godin gospodin 1920. papa Kaliks II. Ponovno potvrdio metropolitansko pravo Dubrovačke crkve. To je ono što ima današnje ruka sa izvješćima i istim podacima. U KB Dubrovo je riješeno... Otvori malo tamo. Sunčano ti je to, prema tome ne, ni uša, niti ništa. Može malo voda, nije malo. Neka malo i se da pušiš u pitku materu, pa sve da zadimiš. Samo da ne puše, naš, da mi ne puše i da leđe. Ali ti pušiš, zadimija si sve. 28. To se glede zaključiti iz papina pisma Dukanskom kralju Mihajlu iz godine gospodine 1078. Usporedba i Kujić, uspostava Dubrovačke metropolije, Bog gradova 1000 godina Dubrovačke nadbiskupije, priredio Žut Kujić i A. Antić. Dubrovnik eta gospodin 2001. stranica 53-55. Osobito bilješke 196, 198 i 200. Sad bi mogli dalje, ja da stream još ide, pitanja baš i nema. Znači, nije neki ovaj prevelik interes. Svako rasa, rekao sam, napišete ono što vam je do sad, što vas, što vam je bilo najzranije i što biste boljeli da bude, pa čujete ono nekako možda malo na rikavku. No. Da vidim koje su teme, no. A sva mislim, ima more toga, ima sve, no. Pitam samo vremena, pa će se to sve izaći na vidjeti. No. Onak, ono nekako ono što mi je najzanimljivije. Ići u bibliotekama, što uopšte. Znači, ićemo nekako tu logiku. 54. Opće prilike u doba prvih Tomislavovih nasljednika do pod konac 10. stoljeća. Zahvaljujući relativno obilnim podacima u dokumentaciji o splitskim pokrajinskim koncilima, moguće je prilično dobar uvid u crkvene prilike u hrvatskim krajevima 20. godina 10. stoljeća. A do nekoj državno, političke i općenito kulturu. Za ostali dio spomenutog stoljeća nema, nažalost, ni približno tako izdašnih povijesnih greva, pa mnoga važna izbivanja ostaju nejasna. Poznato je da su povijesničari pokušavajući rekonstruirati važne događaje u prošlosti Evropi i zemalja, to 10. stoljeće općenito nazvali Saeculum Obscurum, upravo zbog toga što je iz tog vremena sačuvano malo povijesnih greva. Mnogo što ostaje nejasno i neobjašnjivo. Zato što reći obično dodajem nazive Saeculum Plumbeum i
izražavajući tako neke vrste moralnih ocjena raznih negativnih pojava. Prije svega misleći na tada razbuktanu feudalnu anarhiju povezanu s kojekakvim vremenima, nasiljima i divnom okrutnošću, od čega nije bila pošteđena ni crkva, posebno je bilo ugroženo patnost. I Hrvatska nije mogla biti u tom pošteđenošnje izmijenu. Nedostatkom njih vrela za poznavanje općih i crkvenih prilika u hrvatskim krajima u doba Tomislavovih nasljednika moramo se zadovoljiti pripovijedanjem nezaobilaznog cara pisa Konstantina Porfirogeneta. On je kao dobro obaviješten suvremenik zbivanja u Hrvatskoj u svoje dijelo o upravljanju carstva uvrstio bar neke važne podatke. Tako su u 31. glavi spomenuto bila navedena imena triju prvih Tomislavovih nasljednika. Trpimira, Krešimira i Miroslav, upravo tim redoslijedu. Ali o njihovom vladanju ne donosi pobrižnih vremenskih podataka, osim što za Miroslava kaže da je vladao 4 godine. Šišić, oslanjujući se još na podatke sadržane nadgrobnom natpisu kraljice Jelene i u povedi Petra Krešimira u Diku iz godine 1861. pokušao ugraditi redoslijedu barem približno vrijeme vladanje svih Tomislavovih nasljednika u 10. i 11. stoljeću. Prema njemu Tomislava, ako godine gospodine 928. naslijedio Trpimir drugi, možda njegov mlađi brat. Na toga oko ljeta gospodine 935. Trpimirov sin Krešimir prvi, a njega godine gospodine 945. njegov sin Miroslav koji je poginuo u pomoni Bana Pribune, godine gospodine 949. Od tada bi, pa do ljeta 1969. vladao Mihajlo Krešimir drugi po Šišiću Miroslavu brat, a njega bi naslijedio tada njegov sin Stepan Ljubislav. To je tumačenje kao najvjerojatnije općenito prihvaćeno u hrvatskoj historiografiji. Drugačije rješenje prošle predložio Stjepan Antoljak na temelju donedavno malo poznate povelje kralja Krešimira iz godine 1950. Na njegovom mišljenju osporili gotovo svi suvremeni povjesničari povodeći se za nadom Klajića, koja je taj dokument smatrala kasnijom krivotvorim, što ipak ne bi morao biti razlog za odbacivanje svih podataka u njemu sadržanih. Poznato je spomenuta povjesničarka, inače to naglašava da bi se stradači krivotvorenih isprava nisu izmišljali imena vladara i drugih najviših dužnosnika, državnih i crkvenih iz određenog vremena, jer tim bi svom dokumentu oduzeli i sami privid i vjerodostojnosti. To je treći, ima još dva. A, sve skupa tri. A, slično je. Nije. Ima. Odmah na početku teksta spomenutog dokumenta stoji: ja Krešimir Boginom Milošku, kralj Hrvata i Dalmatinaca u 24. godini moga vladanja na očinskom prijestolju, što bi značilo da je počeo vladati i godine gospodnje 926. Zato Antoljak predlaže sljedeći redoslijed: Tomislav do 920. godine gospodnje 920. zatim Trpimir drugi do ljeta gospodine 926. pa Mihajlo Krešimir prvi od godine gospodine 926. do prilike ljeta gospodine 954. U tom bi došle 4 godine vladanja njegova sina Miroslava. Pribunina Muna i Miroslavovo ubojstvo padalo bi u godinu gospodine 958. ili početak ljeta gospodine 959. Porfirogenet, govoreći o Pribuninoj Muni i Miroslavovoj pogibi, ništa ne kaže o svršetku rata u Hrvatskoj ni o novom vladaru, što je u slučaju da se to dogodilo svršetkom godine 1958. ili početku ljeta gospodine 1959. je sasvim razumljivo. Jer on je umro u studenom godine gospodine 1959. Prema Antoljaku, taj rat svršio da je počeo vladati Miroslavov mlađi brat Stjepan Držislav oko ljeta gospodine 960.
Taj povijesni čas toga predlaže drugačiju kronologiju hrvatskih vladara toga vremena, djelomično i drugačiji red. Prema njemu u prvoj bi polovici 10. stoljeća bio samo jedan kralj, Krešimir. Mihajlo Krešimir, sin Trpimira drugog, a otac kraljeva Miroslava i Stjepana Brzislava. Mihajla bi Krešimira, njegova žena kraljica Jelena, da bi živjela za više od 20 godina. Porfirogene spomenuje da je u vrijeme Arhonta Trpimira, oca Arhonta Krešimira, u Hrvatsku došao neki čovjek iz Franačkog dijela Italije imenom Marti. Nije bio svećenik, a bio na glasu kao čovjek sveta iz života. Poticao kaže Hrvati da obnove obećanje koje su dale papi, da nikad neće provaliti oružje na tuđu zemlju, nego će živjeti u miru sa svima koji to hoće, te da ga obdržavaju sve do smrti. Zato kaže car, ni Sagene, ni Kondura i tih Hrvata nikad ne polaze u rat ni protiv koga, ukoliko netko baš protiv njih ne zarati. Spomenutim brodovima Hrvati trguju obilazeći od grada do grada Pagane i Dalmatinski zaljev sve do Venecije. Na to sad pisam dodaje možda pretjerane, ali svakako važne podatke o vojničkoj snazi krštenje Hrvatske, koja je po njegovim riječima tada u prvoj polovici 10. stoljeća raspolagala sa 60.000 konjanika, 100.000 pješaka, 80 sagena i 100 kondura. Sagene su bile velike lađe, kondure manje. Na primjer, je bila posada od 40 ljudi, a drugima kaže ono do 20 ili 10. U tokom broju vojnika dalo bi se zaključiti da tadašnja Hrvatska ima do 2 milijuna stanovnika, što bi obrajalo među brojnije i jače države tadašnje grupe. Svako su te brojke i pretjerane, nema dvojbe da je tadašnja Hrvatska bila jaka i nakopnjena mora. Jer Tomislav je u borbi protiv Mađara povezao panonske Hrvate s primorsko-planinskima, te prvi put uspio ujediniti njihove dotadašnje dvije države. Sigurniji su i važniji Porfirogenovi podaci o županijama koje se dijelila tadašnja Hrvatska. On po imenu navodi njih 14. Kupini su od 11 običnih, Livno, Cetina, Imota, Pliva, Primorje, Nid, Knin i drugo. A naposle su navedene tri preko Velebitske, Trbava, Lika i Gacka, za koje dodaje da ih drži Ban. U istom je dijelu, ali ne i na istom mjestu popis naseljenih gradova, krštenje Hrvatske. Na brojniku nije Nin, pa Biograd, a zatim od poznatijih Skradin, Livno i Knin. Treba upozoriti da je županija u Primorskoj i Planinskoj Hrvatskoj, da je županija u Primorskoj i Planinskoj Hrvatskoj bilo svakako više od 14 tu navedenih, ali zato jer nisu napravljeni, nisu utvrđeni gradi. Znači da u Pisanke tada nisu imali podatke u Slavoniji, jer nije navedena ni jedna tamošnja županija, niti koji utvrđeni grad. U Hrvatskoj prema raspoloživim podacima za razliku od većine tadašnjih evropskih zemalja situacija tijekom prve polovice 10. stoljeća sve do izbijanja spomenute primjene i pobune bila izrazito stabilna. Međutim, spomenuta je pobuna dovela do opasnog građanskog rata kojeg je kralj Miroslav ubije na zemlju, da se još neko vrijeme potresali nemir i međusobni sukob. Porfirogenac ne kaže kako se i kada Hrvatska izvukla iz tih unutarnjih nereda, nego samo naglašava da je tada vojnička snaga Hrvatske kraljevine naglo opala na kopnu i na moru. Primula je prvi ban koji se spomenuje u sigurnim povijesnim vremenima. Taj naziv služba nisu postavljeni u jednoj drugoj slavenskoj državi, a Hrvati su imali ban da je kao neku vrstu kraljevi doglavni da se dogodne raspode 1918. Neki povjeti da je naziv ban i banski položaj u Hrvatskoj državi povezuju sa vanjim, odnosno s njihovim jezikom, odnosno s imenom njihova poznatog vođe Boja i s mogućim ostacima njihova upravnog ustroja u spomenutim nezavarubitskim županijima u Lici, Krbavi, Gačkoj, odakle je došao primuna koji se suparnički postavio prema hrvatskom kralju Miroslavu, te ga napokon ubio. Rijetka doduša sigurna povijesna greška iz druge polovice 10. stoljeća svjedoče da se Hrvatska, nakon spomenute velike krize, opet učvrstila i ojačala.
u doma kralja Stjepana Držislava bila jednom od tada uglednijih evropskih država. Irena, žena kralja Mihajla Krešimira, a majka kralja Stjepana Držislava, jedina je po imenu poznata hrvatska kraljica iz 10. stoljeća. Šišić je pretpostavljao da je bila rodom iz Zadarske patricijske obitelji Menijevaca. Njezino ime suda pod kraj 19. stoljeća bilo poznato samo iz kronike Tome Arhidžakona koji govoreći o crkvama Svete Marije i Svetog Stjepana u Solinu dodaje. Te crkve podigla je udarila neka kraljica Jelena koja ih je darovala Splitskoj nadbiskupiji da bi ona zauvijek, posjet. Zbog časti kraljevskih grobova bile su privremeno povjerene nekim dedovnicima koji su u njima neprestano obavljali svete sunje. Sve to je što predvodi u bazilike Svetog Stjepana bio pokopan uzvišeni muž kralj Krešimir s mnogim drugim kraljevima i kraljicima. Učijim se kraljevskim grobnicama, može to posebno isticala ona kralja Krešimira, pa to maš samo tu spomenuti, sve ih je začelo više puta gleda u vlastitim očima. Tek on će ne kaže o kojem se Krešimiru tu radi. Najvratno jednom mužu Mihajlu Krešimiru, koga je ona nadježivjela, prema što dati da više... Ovdje pa to nije istina, ma otvori sudnje kad je lipo... Zašto se zatvorilo? A? Zašto se ovo zatvorilo? Nisam vidio uče se tu, možeš još gunit, hvala. Ubiti dobro nek svoji tako ne. A samo ti zatvori vrata. Neka cirkulira zrak. Pa zatvori vrata, ne. Ako je možda dolak u pravu, da je to bio pokopan osim spomenutom. Pa ništa ti ne vidiš u vizu, na tebi. Njegov sin, kralj Miroslav. Sosim je razumijeno njezino podizanje crkava na tom mjestu. Čuješ li ti, malo pogledaj oko sebe. Nako po njezini sljedeći kraljeva. Čuješ li ti, Krejačiću? Nikoli, potom. Jeren ti, što? Udolja. Ništa to ne vidiš da pada na ovo. No, ništa ne vidiš. Ja ne, gledaš. Zašto ne gledaš? Zašto ne gledaš? Nisam vidio. Zašto perim, ako će mi popodumići? Redovnici koji su ovdje obavljali svete služenje, bili su zacijelo benediktinci i susjedni koji režimica, koji su se poslije spustili u Solinu, gdje su podigli novi samostan crkvom Svetog Petra i Mojsija. Crkva se na otoku iz njihovi posjedi prešli pod neposrednu upravu Splitske nadbiskupije zacijelo tek nakon što se monaški život u samostanu na koji su bili zadužbi na hrvatskih vladara iz dinastije Trpimirovića poslije izumrća domaće kraljevske loze i dolaska Arpadovaca na hrvatsko prijestolje ugasili. Što se zacijelo dogodilo već tekom 12. stoljeća. Crkve su na otoku po svojoj prilici ostatali godine gospodine 1242, a potom na prijelazu iz 15. u 16. stoljeća spalili još opasniji turski osvajači, koji su Solinom i vladali 130 godina. Svako prema do danas sačuvanim dokumentima obje su tu stajale još krajem 14. stoljeća. Razbijeni sarkofag u kojoj je bilo pokopano tijelo kraljice Jelene pronašao je godinu gospodine 1898. arheolog dom Frane Bulić na mjestu gdje je bilo predvorje veće crkve posvećene gospodine. Nisu se našli svi ulomci razbijenog natpisa s kraljičina groba, ali je Bulić ipak uspjelo rekonstruirati cijeli tekst u glavnom simbolu. Dio teksta s kraljevskim imenima i godinom gospodinom 1976. potpuni je i jas. Taj natpis u potpunjeni prevede na hrvatski glas. U ovom gromu počiva slavna jerka. Bila je žena kralja Mihajla, majka kralja Stjepana, te je vladala kraljicu. Preminula je u miru u 8. listopada. Ovdje je bila sahranjena luka gospođa 1986. od utjelovljenja gospođa. Četvrte je njivcija. Za života majka kraljevstva postane i majkom sirota i zaštitnicom udovica. Ovamo pogledaj čovječe pa reci Bogina smiju i joj se duši. Jedan je samo toj varijanti čitanja vladala kraljevstva.
To varijanta stoji, onda je začeo njezin sin Stjepan Drižić u vrijeme dolaska na prijestal je bio još malo. Točno nakon i na početku njegova vladanja nije poznat. U Angorakove mišljenju postao je kraljem odmah poslije godine 1960. Čim su se prilikom nakon prestanka građanskog rata koga je vodio ban Tribuna sredile Somarki Đakona nakon što je naveo da je splitski nadbiskup Martin bio ljeta gospodnje 1970. u vrijeme kralja Držislava Drugara. Od toga Držislava ostali su njegovi nastavnici nazivali kraljevima Dalmacije i Hrvatske. Primali su znakove kraljevskog dostojanstva od bizanskih careva te su se nazivali njihovim neparsima i patricima. Imali su naime po nastavstvu otaca i pradjedova kraljevstva Dalmacije i Hrvatske. Većina povijesna ne smatra da je Bizant Držislava počastio tim naslovima, poslao mu krunu i prepustio Dalmaciju za to što mu je prijateljstvo hrvatskog vladara u tadašnjim po Bizant vrlo teškim prilikama zaista moralo biti dragocjen. Mladi se bizantski car Bazilije II. Godine gospodine 1976. do leta gospodine 1025. u isto vrijeme morao boriti sa svojim suparnicima u Bizantu i s makedonskim vladarom Samuilom, koji po uzoru na nekadašnjim Bugarskog cara Simeona zasnovao svoje veliko i moćno carstvo, pa Bizant najozbiljnije zaprijetio potpunim uništenjem. Sada je razumijelo što se Držislav u tom sporu predijelio za Bazilija i za Bizant, ali za Sabuja. Hrvatsko su s istočnim carstvom, kaže Šišiću, vezale drevne tradicije. A Držislav je najvažniji razlog za savjezništvo s Bizantom nalazi u carskoj Dalmacijskom i Hrvatskom bila mnogostruko povezana, osobito privredno i crkveno. A kako čudo da svoga Dalmacija i Hrvatska pripadnije geografskim i jedinstvenog kraja bile i politički upućen, to više što je Hrvatski živa i polako, ali uporno prodira u dalmacijske vrede. S druge strane, savjezništvo bi sa Sanjuinom u slučaju njegove konačne pobjede za hrvatskog vladara značilo i podrađivanje njegovu novu carstvu. Drugi mir između Mletaka i Hrvatske godine gospodine 1887. omogućuje razvoj trgovine na Jadranskom moru. Obogaćeni Mlećani bili su tada u dobrim odnosima s Bizantom i Njemačko-Rimskim carstvom. Zato su se stavili baviti mislju da prestanu Hrvatima plaćati u običajni dan. Tako su već za Držislava počeli hrvatsko-mletački sukobi na moru. Kad je kraj Dubrava među njegovim sinovima došlo do sukoba zbog nasljedstva na prijestolju, Mlećani su shvatili da je to za njih zgodna prigoda, pa su pojačali napade, spremali na vojnički pokus. Držislava naslijedio sin Svetoslav Suronja, godin gospodin 997. do ljeta gospodin 1000. koji je već pod kraja očeva života bio njegov sudjava, o čemu pomišljeni većina povijesti kada se uči način snađeni na kapitulu kod Kodina. On sedam nepotpuno, a uklesan na gornjem gumu dvije ploča koji je bio obložen amnom glas. Klub, Dux, Kuratorum, Tempus, Virzis, Klub, Buhe, Mladu. U trima slovima CVV svi povijesničari vide završetak imena svetu vladara Dux, doba velikog vladara Držislava Dux. Ja bih zato sviđa da je politička era Milana Bandića završila 16. svibnja, da je on ostao. Kad je Svetoslav napročio sveti sam za vlada, on ustala su protiv njega njegova braća Krešenje i Gorica. Gorica za prijestu je brzo prerasla u pravi građanski rat, koji su se ubili za umješali strane sile. Nezadovoljno su se braća Krešenje i Gorica u svom potrebu za rat poslovila na makedonskog vladara sa Gorica. Doktor je nije vrnuski potan da je bilo svoju vijestu sa Milovo Krešenje u Dalmaciji, kako je tako pljačke koji su osnovno prešao Primorskim i Planinskim krajevima sve do Zagreba. A potom se vratio preko Bosne i Raške u svoju vijestu.
eto tome prema nekim anketama koje su se pojavljivale u javnosti posljednjih dana. Teško zamisliti da je to bilo za kuđu sa životopisu Hrvatska bilo javno. Kako je pokon bio moguće, ko se onda je govarao prilikama u Hrvatsku i danas je prosto ne bilo sve. Važno je naglasiti da se odvijelo prema toj dukanju u vijesti koju povijek da je smakio prilikama u Hrvatsku osvojio kako se ono djelo. U političkoj utrci je bitno, bitno u kampanju i ovdje. Vratom metežu kao Hrvatskoj predstavu nacijski sudjeli i zagražili metaški pomoć i znač. Metaški duš Petar od Saoru, to je mogao doček. Dovoljno je zakon koji da baš uvijek smatrao svojom trenuo iz metra koji je vrdo na metaški pokodu na naš obu. Komitar ima da džako. Zelazino, budem gospod na tijesku iz Eveća koji je baš tada pisao svom kronom kronikom s uvjerim zadovoljstvom i tiče da je taj duž u Bečanu provodio od uvjetavanja Hrvata Slavena te zabranio davati im uobičajni dana solito od pijen. Mislim, ja sam mislim da pitam samo na dana što se da puta da neće bi plaćali za slobodnu plovidbu iz Hrvatske obale ili možda uvijek ne zna onaj što se da plaćali za mučinski grad u Hrvatsku. Dakle, za to da bi se to čistilo i da bi... Vrijeme kad je od Sola polazio za brodom je prema Dalmaciji grad je zada već priznavao blekački vlak. U tijeku njegova pohoda spremno se prihvatio i sjeve do Jadranske gradove i otoče. Zatim je kontura za Hrvatsku od Brodovina, Trogir i Split. Hrvatske je bio glede i Dretmanske otoke Korču i Lastel je duž morao silom za muziku. Dobrovčani su poslali predan svoje poslanike na čelu s Nadbiskom, a nije išao dalje od Korču. Zadovoljno je što su ga napokon priznali i Meretman i Dubrovčan i vratio se u Veneciju te se otiklo naslovom u Kone iz Dalmacije. Inače, kod njih su se u početku pokoda Krešim Grigorisla pokušali nagoditi s duždom, ali bez ušte. Druga je dočekala svirobnuti grad Svetoslav Surov. Kroniče ravni samo nadiva, smrita, sklopio s njim ugovor o miru i prijateljstvu se mu predao sina Stjepana za traoci. Mladi Kraljević Stjepan poslije ženio duždavu čer pice, a Gritar je Seoro već je bila po ženidama povezana s Durovima, mađarskim i bizantskim. A s njemačko-rimskim carem, kumstvom. Rada je prvio od naših povješnjica reznio pretpostavku prema koju su Stjepan i Cara pošto protjerivanja od Sola iz Venecije svršili na mađarski dvor, a kasniji slavonski bar, a hrvatski kralj Zvonimir Zet Ugarskog kralja Geize bio bi njihov sin ili unuk. U tom sveću braću sa čeja su se prešili treći od gospodin 1990. gospodin 1930. i koji slavio? Budu gospodin 1990. gospodin 1920. u otporu prema Blečanima i Bizantu dalje oslanjali na Macedonskog vladara Saniju. Dok Bazilije drugi nije porazio drugu vojsku od Golas, budu gospodin 1914. te uništio njegovu državu. Samljeno je nakon poraza u državu s tim. Najviše napadali Milana Bandića, svi su zapravo u toj utrci išli na Milana Bandića i tu će sada biti zanimljivo. Vasilije Telepak nije zaratio protiv Hrvata. Nadija je braću vladare Krešimira i Gojislava nastojao vezati iza se počasnim naslovima i zarobiti. Ne otkriva svoje karte, ne službeno, ne kažu da se tu neće puno prijeti. U bitak obale vlasti na Jadranskom moru teško je pogađao Hrvatsku, pa su se Hrvati s vremenom opet upuštali u borbu s vraćama, ali bez veće uspjeha. Bili su uspjeli vratiti neke gradove, ali je godine gospodine 1918. duži otpor u selu, kako pripovijeda kasnije metački kroničar Andrija Gazdolo, potukao Hrvatsko brodovlje, te prisilio dalmatinske gradove na pokornu. Kada je poslije Samuilova slova prema pisanju bizantskih kroničara susjedna Hrvatska sa svojim vladarima dvojicom braća kojima je car podijelio časti i velike darove, citiram, priznala bizantsku grupu. Ipak ti dobri odnosi nisu došli za dugo ostali nepomni. Prema južnoitalskim kronikama bizantski je zapovjednik Bubianus
gdje tako sprije 1020. Čovjek koji došao s mornaricom iz Južne Italije, zarobio Krešimirovu ženu i sina, odbio ih u bari, odatle poslao u cari. Učito se radilo u nekoj odnosi. Kod policije Krešimir prije toga bio prekršio mir iz Bizanta, usvajajući dalmatinske gradove koji su imali tako veliku važnost. Na početku bih rekao, dakle, 25. veljače je zabilježen prvi slučaj koronavirusa u Republici Hrvatskoj. Kada godine 1925. je car Vazilije II. Sljedeće godine iz Venice bili protjerani u Seul, komuna Petnih, bila već ljeta gospođa u 1924. Ja bih je popustio Bizansko vrtečke predisa prema Hrvati. U Seuli su se sponili kod svojih koronka, u Ugarsku i u Bizansku. Onda se Ugarski bio preuzeo na sebe i zadaću da vrati u Hrvatsku suvrugu. Urobi ili njegova sjeća stjep. Ugarska je politika u svakom slučaju bila za Hrvatsku i Polovodija, ukoliko je nastojani za Karvaca, ne može da zapravo za rotirani, pretendirajući stvorena nova politička upravna jedinica u Slavonsku. Slavonski banat ili drugo. Zvonimira u vrijeme bio sredinu s Hrvatskom prethodu za Zara, koji je bilo. Zadnog tjepa na prvom oko Božine došlo na 1930. do oko ljeta vrta 1937. zbog od dostata ta povijesna kraja je isto vremena, ne može ništa proizvodnije. U temu su neće to je bilo prijelazno razdoblje poslije koje je reče Hrvatska kraljevina i bilo se tamo gospođe za vlada do Stefan Vlasina i nasljednika Petra Krosta. To je bilo za sad ovo, to što se tiče početka raspada velike spličke metropolije. I opći prilika u doba prvi Tomislava nasljednika da se konac visite. To tako je crkve u Hrvati. Tako da ćemo to gledati. Ja sam uvijek ne znam kako će mi stiti, ja mislim da neće moći u drugo. Ako bude pa ćemo nastaviti gledati. Vjerovatno ćemo i moći ovih. Drugi spiski pokrajni su koncili papa Leon VI. U biskupijskom ustroju u Hrvatskom kraju. Ako uspijemo, ako ne, ništa po tom drugim. Nije pričao, nek ne vjerim. Znači, stvarno ima sve. Što se tiče. Ma more toga i ono. Sve živo, ono se tri, već da ne tri. Znaju što se ne. I šta je najvažnije sa svih gledišta. Svi sam to ono Mišak, ta emisija od Krešimira Mišak. Onda dovede recimo jednog gosta i onda kasnije ovi... Da ista tema recimo, ali sa drugog stanovišta, se malo, malo drugačije. Slična tema, sa drugog, pa se opet tu noć, pa se to uvijek, kako bi rekla, ponavlja i obnavlja. Se različiti, ono na rubu znanosti recimo. Tako da tema ovih ima ono i različiti pogled. Znači sve će se sa svih strana ono baš nema nema šta i uvijek se ponavlja. Tako da ćemo mi ono, vi slobodno pišite tu ove komentare do daljnje, da imate nas bilo bilo. Da ako se što zanima, ono, vezano što vam morate uvijek. I šta vam možda interesantnije, koje su vam draže teme, pa onda ono uvijek se može malo narihtati. Ako vidimo da je puno ovih zanimljivo, da neko više voli ovo ili ono, pa se može ono malo ubaciti. Iako ću dobro za sve te teme, sve što je i ole važno. Mislim da ćemo gubiti televiziju to. No, ono čisto ove što su važne, ne gluposti. Je važno za život. Za raj, ne biš. Tako da ovaj, to je što stide toga. Vidite ga, mu se tu postavljati toliko može, ja ću to i mentalno. Nadam se možda što je mentalno, ne treba ni pitati što se. Što bi budu mogli mentalno pratiti ovaj.
znači treba ih postavljati pitanja, ali eto ono ako baš možda. Ali i koji stvori veće povjerenje građana u tamo. Onda se može nastaviti. Tako da eto crtu zapalio, ovo malo uviću, sve to montan, ne? I onda, onda ćemo nastaviti dalje, ako uspijemo, onda ćemo pasiti strip. Zoran Jelanović, međutim, činim se da je nekako Ustavni sud raspravljao o pitanju Ustavni sud s većinom glasova. Eto, tako mislim. Izvore mišljenja nekako dali za pravo, znači, je sabor, pita da pojene što ne. Na čatu ili kasnije ono ostaće s tim, tako da nije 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 Dobro. Ovo ne treba ti tamo, nego vamo, pustio vamo. Ja, sad si vamo zatvorili ovdje. A ja sam, neko pustio vamo, vamo. Da su imali pravo vredene mjere i pravo vredene poslije. Hoće da ti bude malo otvoren, ali pusti vamo. Sada sam morao ići uzeti kaubu. Mislim, s tim će ostati svakako, nije će problem. Imali da bude bolje i ja se nadam da će ta situacija popraviti i da će ipak biti jedan značajan postotak prije turističke sezone, što je izuzetno važno. Nije uopće problem. Pa... Bilo divno se može da se učiniti, nešto ako i što vam ovo zanimljivo. Informacije da su se neki cijepili prije reda, prije onih kojima je cijepimo. Ono što, ono najgore što je se dogodilo u ovom krizom, ili po vama bilo i loših momenta. Pa dakle, mislim da je to jedna kapka
građani jednaki u pitanju zakonom, ali koliko smo jednaki u smislu pristupa našem zdravlju i u ovoj krizi. Dakle, ona je pokazala ono što se mnogo puta do sada pokazalo u HDZ-ovom modelu vladanja, a to je da nismo svi jednaki, da nismo svi isti, da ovi iskaznici koji su povezani sa političkim elitama imaju prednost čak i u smislu zaštite vlastitog života. I to je po meni nešto što je zaista, ja bih rekao, najružnije što se dogodilo iz razloga što se sada ne radi se samo, ne znam, neko je dobio posao, neko drugi nije. Neko je dobio priliku da zaštiti svoj život, a neko drugi nije. To je zaista jedno od najgorih stvari, najgorih lica HDZ-a koje smo mogli vidjeti. I neće zaboraviti zato što se ne radi o... Mi vidimo neke druge, ja ćemo vidjeti, nastavit ćemo ovo, znači, a sve će ono... A dobro, ne sreće struje, tako da ne vrenat ćemo ništa dalje. Ništa dobro, ne da mi se ušetavaju na struju, kasnije kao onda mu stavi na struju, da ono cilj, da. Da nije bilo razgovor, da niko nije podobio ostupu, nitko se nije... A svako ima posao, svako... Niko se ne sjećali moralno odgovoru, kako je politično... Ne, streamuje inače, tako da ono... Ne treba više ono u drugo vrijeme. Za početak, kasnije možda bude ono maraton, da ću joj staviti. Ozbiljna stanja, upravo rješavamo neko pitanje gdje se zapravo ne poziva na cijepljenje mlađe ljude, pa ćemo staviti, kao što su primjerice osobe koje su transplantirane, koji imaju djecu u školi, dakle posebno su ranjeni zbog toga i izloženi su eventualne zaraze. Svako je bitno, puno važnije ovo i mentalno djelo. Zato da ono ko vlati, vlati. Postavljen tako da određeni liječnici, neću reći, svi to tumače da to isključivo mora biti prvo. Mogu mentalno, dakle, to nismo uspjeli srediti, ali se uspjelo nam srediti da pacijenta, da se čuje. Čak i djelatnici, neki veliki privatni firmi, pa će se onda znat pravovremeno da reagirati. Na neki način doćemo tog cijepiva, a nismo procijepili najugroženiji dio stanovništva. Procijepili su se političari, ali nismo procijepili ljude koji imaju djecu u školi, a doslovno žive u riziku od zaraze i od potencijalno loše visu. Tako je to u raju nebu. Gospodine Šerica, da je kraj ove rasprave, može odgovor na ovo što je rekao gospođa Benčić. I vama pitanje je li zapravo to nekako se pokazalo kao najslabija carica upravljanja ovim godinu dana dugim procesom? Gledajte, uvijek je netko diskriminiran i uvijek je netko u fazi čekanja. Ja bih rekao da je to pitanje osobnog morala pojedinaca koji su prekršili preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Ja sam se cijepio kao liječnik. Rekao bih da su točno definirane skupine u Republici Hrvatskoj. Recimo u Singapuru su usluge turističke djelatnosti. Dakle, oni su tamo imali prioritet. Pitanje pomoraca. Dakle, različito su različite zemlje napravile mjere. Tih mjera se treba pridržavati i nikako ne podržavam da se bilo koga cijepi preko reda. Hvala vam puno na sudjelovanju ovoj raspravi. Žao mi je zaista što nemamo više vremena, ali sigurno će biti prilike u danima koje dolaze. Danas je ipak prioritetno obavimo vijest koja je nekako sve zatekla, a to je iznenadni odlazak zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. Hvala još jednom na dolasku u Poštinu. Hvala vam. Hvala vam. U ovom trenutku otičemo do Rijeke gdje je izjavu povodom smrti Milana Bandića dao župan Zlatko Komadina, inače dugo godina i suradnik Milana Bandića u SDP-a dok su obojica bili u vrhu te stranke. Ja vidjet ću možda kad se ne izbaci, vidim da ona već u zelenu. Tako dugi niz godina, kakva je bila vaša suradnja, jeste li bili više od kolega? Tako ima more, ima sve. Ja sam vidio ono, sam istak, izražija, naslov, wow. Ima bila sve, samo pitaj vremena. Kad će se to sve? Imali uspona i padova.
ali definitivno je... I što je najvažnije promjenije, ono, ima citatima, sve, ono, ovako da, nešto... Da, znaš što to nosi, neki su ga voljeli... Da, morate neko vatat, znaš, možda, neko greško... Što za vas on predstavlja u političkom smislu, prvo tome, pozitivce... I možete da se lakše zlim vam u ono... A gledajte, teško je reći, ima vam svojih dobrih faza, ima je loših. Kao u svakom životu. Se slažete s njegovim načinom poslovanja i vođenja grada Zagreba? Pa mislim da u zadnje vrijeme je to bilo malo atipično. Možda uspije ovo zbiti. Ali da je bio veliki radnik, bio je ustavio, da vam je išao spavati noći. To su mu honorirali upravo na tijelu. 52. stisni pokrajinski koncili papa Leo VI. Ali za njega su brojne afere koje nisu do kraja bile razjašnjene na sudu i raščišćene. Ivo na 10. je u pismu koji nije on odobrio odluke prvog svjetskog koncila, osim ono u metropolitanskom sjedištu, koje je minski biskup Grbu prizvao na papu, pozvao svjetskog i nadbiskupa Ivana i spomenuto minskog biskupa da radi rješavanja jedine spojne odluke dođu s potrebnom dokumentaciju u Bogu. Tu se da to putovanje nije došlo, nego da su spomenuti biskupi više puta u pismu na slavi li obavljenosti neke dokumente u svezi s rješavanjem toga spornog pitanja. Ma čujete, ne bih rekao, ja poznajem veliki broj gradonačelnika župana kroz svoje mandate. Napokon se pavi pružna zgodna prigoda da tu na licu mjesta riješi rok poslanik Madelom, kojega je slao u Bugarsku da utvrdi mir između Bugara i Hrvata. Njega je ovlastio da na prolazu kroz Dalmaciju stvar još bolje istraži i onda konačno riječ. Mazelbert je vjerojatno godine 1927 uspješno obavio svoje mirovno poslanje, a onda na povratku iz Bugarske ljeta 1928. Sinodalno okupio u Splitu spiskog nadbiskupa Ivana, zadarskog biskupa Firmina i ninskog Grbira s hrvatskim vladarom. Kom krotom, Filipo. Biskupa s njim preispitao sve stare običaje pokrade. Izvuče da je prihvatan na čelu da se stare povlastice biskupa pojedinih biskupija obnove prema nekadašnjim legendom potvrdio prvenstvo i metropolitanske ovlasti Splitskoj crkvi. Na ostalim dalmatinskim biskupijama stare granice. Podredio je da nije više ne bude sjedište biskupije, jer u starini nije imao biskupa, nego samo arhi prezbite, te da nimski biskup preuzme jedno od sjedišta nekadašnjih biskupija Skradinske, Sisačke ili Duvanske, koje je rečeno je tom zgodom imaju dosta svećenika i naroda. Pa ih je moguće obnoviti. Ako mu se čini malo jedno, može preuzeti i sve tri. Ali ga služi nekom propast, nije moguće u redu obavljati službu na tako veliku putu. Kažeš, idem ja čajni svoj potem, hvala vam sada drugovi moji. Međutim, nekako to nije napravio. Mazelbert u rešenju toga spora odobrio novi papa Leo VI u drugoj polovici godine 1928. Pa je splitskom nadbiskupu odmah poslao pavi znak metropolitanske vlasti. Posebno mi je pismo opomenuo u prvom redu zadarskog biskupa Firmina i Ninskog Grbu, a gospod još i osnovstva, Arapskoga i Dobrovskog protivljenja metropolita. Naredio mi je da mu u buduće iskazuju puno poštovanje i poslušnost i da budu zadovoljni granicama svojih biskupa. Papa je prihvatio i Mazelbertovu odluku o ukidanju Minske biskupije, a dotadašnjem biskupu Grburu naredio da prijeđe u Skradinke upravlja samo tom biskupiju. Naravno da to mandati koje čovjek ima pomažu mu da ide u sljedeći izbornik. Ne, onda će se uskoro istrošiti za prijeđe. A dobro, nemamo još za ovaj pas. Ima na kone pa ćemo sljedeći pas. Ni u ovim, ni u drugim vremenima nema vijesti o izvršenju naredbe izdane ninskom biskupu. Grbe je vjerojatno prešao u Skradin, a poslije on ili koji drugi biskup sjedište biskupije zacijelo premestio nedaleki dio. Svakom koji je gospodin 1950. biogradski biskup Stancije piše isprav Kralada Krešimira. To je to njegov dugogodišnji suradni doktorat bili u EZB-u je biskupija ponovno uspostavljena u drugoj polovici 11. stoljeća. Velika je šteta što poslije tih spiskih sabora nije bila uspostavljena jedna biskupija Ljublje u Hrvatskoj unutrašnjosti pa nije one u Sisku i Rumi, za koje je na oba sabora bilo isticano da imaju dosta svećenika i naroda. Da će propusti za posadku Hrvatsku ispraviti tek Mađarski grad Vladislav u njenoj borbe za Hrvatsko prijestolje poslije Zvonimirove smrti.
da će na svoju ruku osnovati u Zagrebu oko godine gospodine 1994. Dakle, to je to sad, ako je uvatilo, uvatilo, ne znam kako ovo, kad bi vam učinio. Sada po sljedeći put, ako nije uvatilo ovo. 92 papa, Ivan X i prvi splitski pokrajinski koncil prema Gojagodaš. Pa ako se nema, ako ne, onda ću spojiti i ovo, mislim sljedeći put, pa bude za par mjeseci, ne znam, okružimo tako da ne bude uvijek isto. Okružimo tako da ne bude uvijek isto. Ovo izgleda s tri noćka ide, ali gotovo, sad mi je postalo, da ga pokuša ugasiti. Vidim da je vamo žuto. Mislim, danas misle da počinjamo više, će se izbaciti sad. Tako da, eto, imate, možete pitati. Stream će ostati, možete pisati komentare, sve što vas, zanima, ono što sve rekao sam već. Pa da vidimo ono, pa ćemo nekako narištavati, da vidimo ono što vam je kada zanimljivije. I pitanja nekako ima. Sada nema šta mislim, uvođe ne pišao, stvarno nema smisla, za pitanja kada ima sve, samo pitanje vremena. Ima sve i sve objašnjeno, možda ono, da ću ali će se razumjeti oni koji razumiju. Jer sve je već napisano. Evo, baterija je pri kraju 6%. Odmah priključite računalo na izvor napajanja. Mi ništa prekinućemo mi na razumiju. A ako bar ostane ovi stri, mora biti da nije uvatio niko. Jer je pokvareno nešto u izvoru. Dobre, eto ga, to je to. To se vidi.